Dragi učenici, želim vam dobar dan. Dobrodošli u video lekciju nastavnog predmeta matematika za šesti razred. Danas ćemo učiti dijeliti razlomke. Moje ime je Snježana Huđek. Nakon ove lekcije moći ćete dijeliti nenegativne racionalne brojeve, povezati nenegativni racionalni broj s njegovom recipročnom vrijednošću i odabrati prikladan zapis u rješavanju problemskih situacija. Pripremimo se za rad. Za matematiku uvijek nam treba bilježnica, olovka i brojice. Kod zadataka koje ćete samostalno rješavati, zaustavite video lekciju. Započnemo. Na sljedećim primjerima pokušat ćemo naučiti dijeliti razlomke. Majka želi podijeliti dvije jabuke svojoj djeci, Ivi, Ani, Marku i Filipu. Koliki će dio jabuke svako dijete dobiti? Uočimo prvo da majka ima četvero djece, Ivo, Ana, Marko i Filip. Svako dijete će dobiti samo dio jabuke jer je broj djece veći od količine jabuke koje majka ima. Kako će to majka učiniti? Podijelit će svaku jabuku na pola. Time dobijemo 4 polovine jabuke. Dakle, možemo reći da je 2 podijeljeno sa 4 jednako 1 polovina. Svako dijete će dobiti pola jabuke. Dijeliti s 4 je isto što i uzeti 1/4. Pogledajmo ponovo sliku. Imamo 4 polovine jabuka. 1/4 od tih 4 polovine je 1 polovina. Podijelimo 1 polovinu pice na 2 jednaka dijela. Cijelu picu podijelimo na pola. Sada ćemo ovu polovinu pice dijeliti na 2 jednaka dijela. Dobili smo 1/4, odnosno još 1/4, 2/4. Možemo zaključiti da je 1 polovina podijeljena sa 2 jednako 1/4. Dijeliti s 2 je isto što i uzeti 1 polovinu. Vratimo se na sliku. Uočimo da imamo 2/4, odnosno da 2/4 čine 1/2 pice. Pola od 2/4 je 1/4. Podijelimo čokoladu na 3 jednaka dijela. Tablu čokolade dijelimo na 3 dijela. 1 podijeljeno s 3 je jednako 1/3. Dijeliti s 3 je isto što i uzeti 1/3. Koliko je trećina od jedne cijele čokolade? Trećina od 1 je jednako 1/3. Podijelimo pola čokolade na 3 jednaka dijela. Na slici vidimo pola čokolade. Dijelimo tu polovinu na 3 jednaka dijela. Uočimo da smo onda cijelu čokoladu podijelili na šestinu. Jedna polovina podijeljena sa 3 nam je jednako 1/6. Kako smo dobili 1/6 čokolade? Možemo uočiti da možemo nazivnik djeljenika pomnožiti sa 3 i dobijemo 6. Kao da smo množili 1/2 i 1/3. Majka je svojoj djeci podijelila tortu tako da je svaki dobio trećinu torte. Koliko majka ima djece? Pogledajmo opet sliku koja prikazuje jednu tortu. Koliko trećina torte stane u jednu cijelu tortu? U jednu tortu stane 1/3.
Još jedna i još jedna. Ukupno stane 3/3 torte. Dakle, 1 podijeljeno sa 1/3 je jednako 3. Koliko puta majka mora uzeti trećinu torte? 1/1 puta koliko je jednako 1. 1 put uzima 1/3 i daje jednom djetetu. Ponovno uzima trećinu i daje drugom djetetu. I uzima zadnju trećinu i daje trećem djetetu. 1/3 puta 3 je jednako 1. Sada možemo odgovoriti koliko majka ima djece. Majka ima 3 djece. Podijelimo 1 litru soka iz vrća u čaše od 1/5 litre. Koliko nam je čaša potrebno da prelijemo cijelu litru soka u čaše? To ćemo izračunati tako da 1 podijelimo sa 1/5. Pomognimo si prvo grafički. 1/5 litre je jedna čaša. Još 1/5, to su 2/5 litre. Još jedna čaša 3/5, još jedna čaša 4/5 i još jedna čaša 5/5 litara. Dakle, 1 podijeljeno sa 1/5 je 5. Uočimo da nam treba 5 čaša. 1 litra ima 5/5 litara. Podijelimo 5/5 sa 1/5. Prisjetimo se kako množimo dva razlomka. Dva razlomka množimo tako da brojnik pomnožimo s brojnikom, a nazivnik s nazivnikom. Pretpostavljamo da bi i dijeljenje moglo biti na taj način. Dakle, pokušajmo podijeliti brojnike i nazivnike dijeljenika i dijelitelja. 5 podijeljeno sa 1 je 5, a 5 podijeljeno sa 5 je 1. Dobijemo 5/1, to je jednako 5, kao i u prethodnom računu. Možemo odgovoriti na pitanje, trebamo 5 čaša. Domaćica je kupila vreću brašna od 5 kg. Kod kuće je brašno pospremila u manje vrećice od 1,5 kg. Koliko je vrećica od 0,5 kg trebala za pospremanje cijele količine brašna? To ćemo izračunati tako da 5 podijelimo sa 1/2. Ili koliko nam treba vrećica od 1/2 da dobijemo 5. Možemo i 5 zapisati u obliku razlomka s nazivnikom 2, 10/2, jer 5 kg je jednako 10/2 kg brašna. 10/2 ćemo podijeliti s 1/2. Riješimo si prvo grafički. 2 vrećice od 0,5 kg domaćica će pospremiti kilogram brašna. Još 2 vrećice po 0,5 kg domaćica je pospremila 2 kg brašna. Još 2 vrećice po 0,5 kg i pospremila je 3 kg brašna. Još 2 vrećice po 0,5 kg i pospremila je 4 kg brašna. I još 2 vrećice po 0,5 kg pospremila je 5 kg brašna. Uočimo da joj treba 10 vrećica po 0,5 kg. Pa si to možemo zapisati. 5 podijeljeno sa 1/2 je jednako 10. 1/2 puta 10 je jednako 5. I podijelimo razlomke tako da brojnik podijelimo s brojnikom, nazivnik s nazivnikom, dobijemo 10 jednina, odnosno 10. Domaćica treba 10 vrećica. Pola zida pravokutnog oblika trebamo prekriti tapetama površine 1/6 pravokutnika, tako da svi dijelovi budu prekriveni i da se tapete međusobno ne preklapaju. Jednu polovinu zida dijelimo na 3 jednaka dijela i
stavljamo tapetu. Jednu šestinu, treba nam još jedna šestina i treba nam još jedna šestina. Tri puta smo trebali jednu šestinu da prekrijemo polovicu zida. Jedna polovina podijeljena sa jedna šestina jednako je 3. Mogli smo to izračunati na taj način da razlomak jedne polovine zapišemo kao razlomak 3 šestine. Dakle, polovinu smo proširili brojem 3. 3 šestine podijeljeno sa 1 šestina podijelimo brojnik s brojnikom, nazivnik s nazivnikom i dobijemo 3. Potrebne su nam 3 tapete. Možemo li sve razlomke dijeliti tako da brojnik prvog razlomka podijelimo s brojnikom drugoga, a nazivnik prvoga s nazivnikom drugog razlomka? Istražimo na ovim primjerima. 15 šesnaestina podijelimo sa 3 četvrtine. 15 dijelimo s 3 i 16 dijelimo s 4. Dobijemo 5 četvrtina. Ili 1,1 četvrtina. 8 devetina podijelimo sa 4 trećine. Možemo podijeliti 8 sa 4 i 9 sa 3. Dobijemo 2 trećine. Podijelimo 15 šesnaestina sa 7 polovina. Dijelimo 15 sa 7 i u nazivniku 16 sa 2. 15 podijeljeno sa 7 ne možemo podijeliti jer 15 nije dijeljivo sa 7. 16 možemo podijeliti sa 2 i dobijemo 8. Da li smo riješili ovaj zadatak? Može li ovaj razlomak ostati u ovakvom zapisu? Dobro znamo da ne može. Pogledajmo još jedan primjer. 8 devetina podijelimo sa 4 polovine. 8 podijelimo sa 4, a u nazivniku dijelimo 9 sa 2. 8 podijelimo sa 4 je 2, ali 9 ne možemo podijeliti sa 2, jer 9 nije dijeljivo sa 2. Da li može ostati ovakav zapis? Ne može. Odgovorimo si ovdje na pitanje. Da li možemo sve razlomke dijeliti? Možemo, ali samo ako je brojnik, dopunimo ovu rečenicu, znači samo ako je brojnik dijeljiv s brojnikom i nazivnik dijeljiv s nazivnikom. Kako podijeliti razlomke ako nije moguće podijeliti brojnik prvog razlomka s brojnikom drugoga i nazivnik prvoga s nazivnikom drugog razlomka? Podijelimo jednu polovinu sa jednom šestinom. Sada ćemo pomnožiti brojnik prvog razlomka s nazivnikom drugog. Nazivnik prvog razlomka pomnožit ćemo sa brojnikom drugog razlomka. Množimo jednu polovinu puta 6 kroz 1. Dobijemo, kad skratimo brojnik 6 i 2, točno 3. Za brojeve jednu šestinu i šest jedina kažemo da su recipročni brojevi. Možemo uočiti da ovi razlomci imaju zamijenjena mjesta brojniku i nazivniku. Zato se zovu recipročni. Recipročni znači obrnuti. Podijelimo 3 četvrtine sa 2 trećine na ovaj način. Znači 3 četvrtine množimo sa 3 polovine. Dobijemo 9 osmina, odnosno 1,1 osmina. 2 trećine i 3 polovine su recipročni brojevi. Primijetimo opet da brojevi 2 trećine i 3 polovine imaju zamijenjena mjesta brojniku i nazivniku. Brojnik prvog razlomka množimo s nazivnikom drugoga, a nazivnik prvoga množimo s brojnikom drugoga razlomka. Zaključimo. Razlomak dijelimo razlomkom tako da dijeljenik pomnožimo recipročnim dijeliteljem. Zapišimo si to općim brojevima.
a kroz b podijeljeno sa c kroz d jednako je a kroz b, znači dijeljenje koje pišemo, pomnožimo puta d kroz c. Znači, djelitelj je recipročan. Naučimo nešto više o recipročnim brojevima. Pa riješimo prvo ovaj zadatak. Kojim brojem treba pomnožiti 2/3 da dobijemo 1? 2/3 množimo sa 3/2 i dobijemo 1. Uočimo da su ta dva broja recipročna. Kojim brojem treba pomnožiti 1/7 da dobijemo 1? Dakle, 1/7 puta 7/1 dobit ćemo opet 7/7, odnosno 1. Opet uočimo da su 1/7 i 7/1 recipročni broj. Dakle, možemo zaključiti da za dva broja čiji je umnožak 1 jednak 1, kažemo da su recipročni brojevi. A puta b puta b kroz a jednako je ab kroz ab jednako 1. Zapamtimo i još nešto o recipročnim brojevima. Kako ćemo zapisati broj 1 u obliku razmaka? 1 kroz 1. Kako ćemo zapisati njemu recipročan broj? To je opet 1 kroz 1. Dakle, broj 1 je sam sebi recipročan. A broj 0? Broj 0 možemo napisati u obliku razlomka s bilo kojim brojem u nazivniku osim 0. Znači, na primjer, 0 kroz 5. Njemu recipročan broj, ako bi zamijenili mjesta brojniku u nazivniku, bio bi razlomak 5 kroz 0, što znamo da je nemoguće. Zašto? Jer se s 0 ne može dijeliti. Pa možemo reći da je broj 0 jedini broj koji nema recipročnog broja. Ponovimo. Pogledajte ove rečenice i malo razmislite kako bi ih dopunili. Množenjem dvaju razlomaka, kojemu je brojnik prvog razlomka jednak nazivniku drugog razlomka i nazivnik prvog razlomka jednak brojniku drugog razlomka, dobije se umnožak jednak broju 1. To su recipročni broj. Kako određujemo recipročan broj zadanom broju? Tako da brojniku i nazivniku zadanog broja zamijenimo mjesta. Slijedi prvi zadatak, vaš prvi zadatak za samostalni rad. Odredi brojeve recipročne zadanim brojem. U prvom primjeru imate razlomak. U drugom primjeru decimalni broj, u C primjeru prirodni broj i u D primjeru mješoviti broj. Zaustavite sada video i pokušajte ove zadatke riješiti sami. Prvi primjer, 5/9, vrlo lako ste napisali da je to, da je njemu recipročan razlomak 9/5. U B primjeru, decimalni broj prvo treba zapisati u obliku razlomka. Uočimo da se mogu skratiti brojnik i nazivnik i da je 12/10 jednako 6/5. Sada zapisujemo njemu recipročan broj, to je 5/6. Prirodni broj 4 vrlo jednostavno zapisuje se kao razlomak s nazivnikom 1. 4 kroz 1. Zamijenimo brojnik i nazivnik i dobijemo 1/4. Mješoviti broj zapisujemo u obliku nepravog razlomka. 3,2 jednako je 23/7. I tek sada mijenjamo brojnik i nazivnik i dobijemo recipročni razlomak 7/23. U ovom drugom zadatku rješavat ćete
na pamet. Ako ne možete riješiti na pamet, onda ćete rješavati pisanom postupkom. Zaustavite video i započnite. Dakle, u prvom primjeru dijelimo 45 kroz 56 sa 9 sedmina. Možemo podijeliti brojnik s brojnikom, nazivnik s nazivnikom. I to je jednako 5 osmina. 8 trećina dijelimo sa 4. Možemo podijeliti 8 sa 4 i 3 sa 1. I dobijemo 2 trećine. U C primjeru 2 dijelimo sa 1 polovinom. 2 podijeljeno sa 1 polovina je 4, jer broj 2 dijeljenik množimo recipročnim brojem 2 kroz 1. 2 puta 2 je 4. Još jedan zadatak za vas. Sada ćemo dijeliti razlomke, jer ne možete uvijek podijeliti brojnik s brojnikom, nazivnik s nazivnikom, već se držimo postupka koje smo naučili, a to je da se razlomci dijeli tako da se dijeljenik pomnoži recipročnim dijeliteljem. Podijeli razlomke, skrati do kraja i rješenje zapiši u obliku mješovitog broja ako je moguće. Zaustavite video i započnite s radom. Provjerimo kako ste riješili ovaj zadatak. 1 trećina podijeljena sa 2 jednako je 1 trećina puta 1 polovina i dobili ste 1 šestinu. 2 petine podijeljeno sa 6, 2 petine množimo recipročnim dijeliteljem 1 šestina i dobijete, naravno prije toga skratimo 2 i 6, dobijemo 1 i 3 i množenjem dobijemo broj 1 petnaestinu. U C primjeru mješoviti broj moramo prvo napisati u obliku razlomka, to je 38 sedmina, množimo recipročnim dijeliteljem 14 kroz 19. Skratimo 308 i 19 sa 19, dobijemo 2 i 1. Skratimo 14 i 7 sa 7, dobijemo 2 i 1. Na kraju je rezultat 4. I u zadnjem primjeru imamo razlomak 9 kroz 14 dijelimo sa 2,5 desetinke. Decimalni broj kojeg ćemo prvo si zapisati u obliku razlomka. To je 25 desetina, skratimo s 5 i dobijemo razlomak 5 polovina. 9 četrnaestina dijelimo s 5 polovina. Dijeljenik množimo recipročnim dijeliteljem. Skratimo 14 i 2, dobijemo 7 i 1 i konačni količnik ovih dvaju brojeva je 9 kroz 35. Nadam se da ste uspješno i točno riješili ove zadatke. Probajte sada riješiti jedan problemski zadatak. Pod terase u obliku kvadrata treba popločiti drvenim pločama površine 1 četvrtine kvadrata tako da svi dijelovi budu prekriveni i da se ploče međusobno ne preklapaju. Riješite to grafički i računski. Zaustavite video i pokušajte sami. Dakle, na crtežu imamo pod terase u obliku kvadrata, nacrtali smo jedan kvadrat, i drvenu ploču površine 1 četvrtine kvadrata. Koliko takvih ploča treba da se prekrije cijeli pod terase? Dakle, treba nam jedna ploča, još jedna, još jedna i još jedna. Ukupno nam treba 4 ploče. 4 četvrtine podijeljeno sa 1 četvrtinom je jednako 4. Ili 1 podijeljeno sa 1 četvrtina je jednako 4. Ili možemo postupkom dijeljenja koje smo naučili, 1 množimo s recipročnim dijeliteljem
i dobijemo 4. Odgovor je da nam je potrebno 4 takve ploče. Evo još jednog zadatka. Kolika je duljina stranice kvadrata opsega 9/16 metara? Izrazi duljinu stranice u decimetrima. Pri rješavanju zadatka moramo se prvo sjetiti da je opseg jednako 4 puta a, odnosno opseg je zbroj duljina svih stranica kvadrata. S obzirom da su sve stranice kvadrata jednake duljine, možemo računati 4 puta a. Mi ne znamo duljinu stranice, ali znamo opseg. 9/16 je jednako 4 puta a. A ću izračunati tako da opseg podijelim sa 4. 9/16 dijelim sa 4. 9/16 puta 1/4. I dobijem da je duljina stranice 9/64 metra. Međutim, mi nismo gotovi sa zadatkom. Trebamo izraziti duljinu stranice u decimetrima. Da bi to točno izračunali, moramo se sjetiti koliko 1 metar ima decimetar. 1 metar ima 10 decimetara. Stranicu a duljine 9/64 metra množimo sa 10, jer 1 metar ima 10 decimetara. Skratimo 10/64 sa 2 i dobijemo 5,32, odnosno duljina stranice a je 45/32 decimetara, odnosno 1,1332 decimetara. I za kraj, zadnji zadatak u ovoj video lekciji. Baka je skuhala 6,1 polovinu kilograma marmelade od šljiva. Spremit će marmelade u staklenke, a u jednu staklenku stane 3/4 kilograma. Koliko je takvih staklenaka baki potrebno da spremi svu marmeladu u staklenke? Hoće li sve staklenke biti pune? Dijelimo 6,1 polovinu kilograma sa 3/4. Prije toga moramo 6,1 polovinu pretvoriti u razlomak. To je 13 polovina. Dijelimo 13 polovina sa 3/4. 13 polovina množimo recipročnim djeliteljem. Skratimo 2 i 4 i dobijemo 26/3, što je 8,2/3. Nakon ovog računa možemo i odgovoriti na sljedeća pitanja. Koliko baki treba staklenke? Ne možemo odgovoriti 8,2/3, jer jednu staklenku ne možemo razdijeliti na 2/3, možemo ju na taj način samo razbiti. Koliko bi tada trebalo staklenke? 9. Sve staklenke zato neće biti pune. U jednoj će staklenki biti samo 2/3 kilograma marmelade. Dragi učenici, došli smo do kraja ove naše video lekcije. Nadam se da ste naučili dijeliti razlomke. Kako bi bili spretni, brzi i vješti u računanju, potrebno vam je i dosta vježbe. Za vas sam pripremila dvije vježbe, jedne za recipročne brojeve i jedno za dijeljenje napamet. Nakon tih vježbi možete i provjeriti svoje znanje na sljedećoj poveznici. Svima vam želim ugodan nastavak dana i doviđenja do sljedeće video lekcije.